Dobro večer svima. Ja mislim da ovo baš i nije ambijent za duge govore. Rekao bih, eto, tek toliko prije nego što vam zaželim laku noć i čestitam 1. svibanj. Tek bih možda rekao nekoliko napomena. Pandemija nas je ubila u pojam. I one koji smo zdravi, i one koji smo bolesni, i one koji su preživjeli. Međutim, ja ću okrenuti pilu naopako pa ću reći, znate, pandemija je izazvala krizu. Kriza je prilika. Kriza je prilika da Hrvatska izgleda drugačije. Sad je pravo pitanje kako drugačije. Svi će govoriti reforme, a da li itko od nas zna šta su to reforme? Za koga reforme? Koja vrsta reformi? Hoćemo li reformirati društvo na način da smanjimo nejednakosti? Hoćemo li reformirati društvo tako da ojačamo poziciju sindikata kao instrumenta socijalne pravde i očuvanja socijalne države? Hoćemo li reformirati zdravstvo tako da smanjimo liste čekanja ili ćemo ga reformirati tako da smanjimo prava ljudima u zdravstvu? Kako ćemo reformirati školstvo? U čiju korist? Da smanjimo troškove kako bi porezi poduzetnicima bili manji? Ili ćemo jačati kvalitetu obrazovanja? Znate, to su pitanja na koje ovo društvo uopće nije ni započelo razgovarati. Neki dan gledam jedan mali videoklipić, predsjednik Sjedinjenih Država daje punu potporu sindikatima. To se od vremena Roosevelta nije dogodilo. A u Hrvatskoj to se nikada nije dogodilo. U vrijeme komunizma sindikati su bili prirepak partije. A u vrijeme nezavisne Hrvatske sindikati nisu najpoželjnija varijanta. A predsjednik Biden kaže Ameriku nije izgradio Wall Street, već su Ameriku izgradili sindikati i srednja klasa. Jeste vi čuli nekog našeg političara da to govori? A zašto je to važno? Pa ne zbog sindikata, ne zbog ovdje nas. Već je to važno zbog toga jer su sindikati sredstvo pritiska na smanjivanje nejednakosti u društvu, na veći stupanj socijalne kohezije i solidarnosti, na više ljudskosti, osjećajnosti i empatije. To su sindikati u društvu. Ako takvi sindikati nisu najpoželjniji subjekt, onda je pitanje kakvo je to društvo. U zapadnoj Europi to jesu. Europa se mijenja. Europa se dramatično mijenja, paradoksalno zahvaljujući pandemiji. Europa jača socijalnu koheziju i trenutno se događaju nevjerovatno važne stvari o kojima malo znamo mi u Hrvatskoj. Evo mi članovi Europskog gospodarskog socijalnog odbora koji primamo visoke naknade, mi znamo, na primjer, jer ovo je bila ironija za one koji ne znaju, ali mi znamo da se u Portugalu organizira velika konferencija o socijalnom stupu socijalnih prava. I znamo da će to bitno utjecati na Europu. Uvešće se jedinstvena minimalna pravila za minimalnu plaću. Uvešće se jedan cijeli korpus socijalnih prava. Jačat će se infrastrukturne investicije. Jačat će se mjere za zapošljavanje. Napustit će se sumanuta politika štednje koja je dovela do iseljavanja ne samo u Hrvatskoj, već i u ogromnom broju istočnoevropskih zemalja. Latvija, Grčka, Bugarska, Rumunjska, 3 milijuna stanovnika se iselilo u Italiju, Španjolsku i zemlje romanskog jezičnog područja. Bugarska,
Isto tako nekoliko stotina tisuća građana. Što se to dogodilo? Dogodilo se da smo svi bili zatočenici jedne ideologije. Kako izaći iz toga? Izaći sa sasvim drugom platformom. Što trebamo? Što tražimo? Što sindikati očekuju? Što je dobro za Hrvatsku? Što je pred nama? Smanjivanje nejednakosti, oporezivanje najimućnijih, promjenu društvene strukture. 3 su slobode i nezavisnosti koje moramo preispitati, koje su se izobačile, izokrenule od onoga čemu su trebale služiti. Jedna je autonomija sveučilišta. Druga je nezavisno pravosuđe. I treća je sloboda medija. Sve te 3 slobode zloupotrebljene su danas. Autonomija sveučilišta pretvorila se u samovolju uske klike na sveučilištu. Pravosuđe je postalo nezavisno pravosuđe od građana, pravde i narodne većine. To je danas krivosuđe. A sloboda medija, mediji su postali instrumenti za obračunavanje i za prodaju senzacionalističkih vijesti, nezainteresirani za ozbiljne društvene teme, za ozbiljne analitičke teme, za ozbiljne istraživačke teme. Bez toga, bez takvih medija koji su za te stvari zainteresirane, nijedno društvo ne može prosperirati. Svi trebaju promisliti gdje se nalazimo. Pred sindikatima mora biti dijalog sa društveno odgovornim poduzetnicima, a takvih ima ih dosta. I mi moramo s njima sjesti. Javnost mora razlikovati poduzetnike od poduzetnika. Neki razumiju što je društvo, a neki urlaju po ulici kao urlik poduzetnika. To je ono što sindikati trebaju raditi i očekivati promjenu porezne politike u pravcu veće društvene jednakosti, veće društvene pravde, smanjivanja nejednakosti i većeg dostojanstva ljudi. To je jedini put da zaustavimo ovakvu katastrofu, kataklizmu u kojoj je otišlo više ljudi iz nezavisne domovine nego što je otišlo za vrijeme komunizma. A mi Hrvati tada smo govorili, tjeraju nam ljude naše van iz naše vlastite zemlje jer nismo ravnopravni, jer ne možemo utjecati na svoju sudbinu. Ja se toga sjećam, dovoljno sam star. Šta imamo danas? U vlastitoj državi imamo gubitak stanovništva. Kakva nam je država? Državni aparat oslabljen, loše plaćen, potplaćen. Ovdje kolege policajci, što očekuju naši poduzetnici od policajaca? Da ih čuvaju njihovu imovinu, ali da država bude što manja, a njihove plaće što manje. To oni traže, zato da bi oni imali što manje poreze. Takve sumanute ideje koje su dovele do ovoga, do nefunkcioniranja društva i države, do nefunkcioniranja imovine, ekonomije, nemoguće je sa takvim društvom i državom zadržati na otvorenim granicama vlastito stanovništvo. Je li politika ima svijest o tome? Ipak sam držao govor. Ajde, laku noć svima i sretan vam 1. maj.